Expresna akcija hrvatske policije nakon što su navijači Dinama na ligaškoj utakmici pjesmom slavili ustaški pokret. Zbog iste pjesme sredinom ovog mjeseca uhapšena i skupina navijača s utakmice hrvatske reprezentacije protiv Turske koja se igrala u Osijeku. Ovakvi incidenti bilježe se od hrvatske samostalnosti, ali nisu bili ovako brzo sankcionirani, iako je i ranije za to postojala zakonska osnova. Nema nikakve nove upute, zakon je isti. Je li se to sankcioniralo prije ili nije, ja nisam siguran da nije. Dijelu kažnjenih navijača na godinu dana zabranjen je odlazak na sve utakmice Dinama i hrvatske reprezentacije. Neki do pravomoćnosti presude ne smiju pristupiti ni jednom hrvatskom stadionu na udaljenost manju od 500 metara. Navijači su osuđeni na uvjetne zatvorske kazne, a incident je dobio i političke konotacije. Na utakmici su bili glasnogovornik hrvatske vlade i ministar pravosuđa, ali nisu je napustili kad je krenulo sporno pjevanje. Osuđujemo takvo neprimjereno navijačko skandiranje, koje predstavlja negaciju sporta i čini štetu hrvatskom fudbalu, ali i svim ostalim navijačima koji su došli gledati utakmicu u normalnoj atmosferi. Na policiji i nadležnim tijelima je da dalje postupaju. Novinar i kolumnist portala Telegram Jasmin Klarić smatra da serija hapšenja ne proizlazi iz odlučnosti vlade da se obračuna s ustaštvom, nego iz straha da bi nacionalna nogometna vrsta mogla biti teže sankcionirana od Europske nogometne federacije. U hrvatskom društvu treba jedno hrabro i ozbiljno suočavanje ne samo vladajuće stranke, nego i šire politike sa tim stvarima, ali mislim da smo propustili dobro vrijeme za to, da je to vrijeme bilo 90-ih, baš dok je bio rat, i da sad kako vrijeme prolazi sve teže i teže. Historičar Hrvoje Klasić pojašnjava kako povijesnog revizionizma ima i na razvijenijem zapadu. U Hrvatskoj ga, kaže, ima nešto više, ali u odnosu na prošlost nailazi i na oštrije osude. Ako pogledate najgledanije televizijske stanice, ako čitate najčitanije internetske portale ili dnevne novine, tjedne novine, vidit ćete da u stvari oni koji se koriste revizionizmom kako bi umanjili ustaške zločine, kako bi relativizirali partizanske uspjehe, da su oni sada u stvari ipak postali marginalci. Još uvijek postoje, ali su ipak postali marginalci. Prije 10 godina jedan od najistaknutijih reprezentativaca Josip Šimunić pred punim je Maksimirskim stadionom skandirao "Za dom spremni". Za dom spremni! Hrvatski nogometni savez danas se oštro ograđuje od navijačkih ispada ustaštva, a ovakvi prizori teško će se ponoviti. Branimir Zekić, Al Jazeera, Zagreb.